Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobar vam dan u još jednoj TV Bujici. Moj današnji gost je inženjer Mislav Šutalo, bivši menadžer u THT-u i direktor tvrtke Croatia Mobile. Dobar dan, gospodine Šutalo. Dobar dan. Naša današnja tema je, kao što možete pretpostaviti, kriminal u najvećoj hrvatskoj, nekad zapravo hrvatskoj, telekomunikacijskoj kompaniji. Pogledajmo prilog kolegice Maje Šubarić. Ono što se dogodilo 2000. godine na ovom, to je da postoji potpuna blokada u medijima, u prijenosu informacija o kriminalu koji se dešava. Koji je povezan uz jedan krug ljudi vezanih oko Ivice Mudrinića. Mislav Šutalo, mladi inženjer elektrotehnike, rijetki Hrvat koji se usudio ući u otvoreni sukob s jednom od najmoćnijih domaćih kompanija, THT-om i njezinim nedodirljivim šefom, Ivicom Mudrinićem. O Mudrinićevom stanu se najbolje izjasnio predsjednik Republike Hrvatske Stjepan Mesić, koji je za Ivicu Mudrinića rekao da je Ivica Mudrinić kriminalac koji bi svakoj drugoj zemlji već odavno završio u zatvoru. S mjesta direktora sektora za planiranje i izgradnju pokretnih mreža, Šutalo je zajedno sa još 3 visoko obrazovana zamjenika maknut nakon što je ukazao na brojne zlouporabe položaja i prekoračenja ovlasti u telekomunikacijskom sektoru, gdje THT već godinama stvaraju apsolutni monopol utemeljen na korupciji i sprezi s politikom. Ja sam se, nakon što sam jedno 5 puta pisao upravi da se određeni poslovni procesi odvijaju izvan zakonskih okvira, odnosno da se ne poštuje ugovoreni interes Republike Hrvatske, obratio skupštini tog društva, a u tom trenutku je skupštinu društva predstavljao resorni ministar prema Alojzije Tušek u to doba, početkom 2000. godine. Ja sam se njima, kao tijelu javne vlasti, kao predsjedniku skupštine, obratio sa pritužbom, što je moje ustavno pravo. Moj izvanredni otkaz ugovora o radu je upravo tako i obrazložen. Ja sam sve štete koje su nastale, a to su štete na proračun Republike Hrvatske, prijavio Državnom odvjetništvu i od 2007. godine, temeljem izmjena Zakona o USKOK-u, po tim kaznenim prijavama postupa Ured za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta u predmetu UK 216/07. Zbog žestoke pravne borbe i cijelog niza kaznenih prijava koje je podnio, Šutalo ima velikih poslovnih problema. Njegova tvrtka Croatia Mobile ostala je bez koncesije, a radni spor koji je pokrenuo protiv bivšeg poslodavca zbog uobičajene sporosti hrvatskog pravosuđa, kao i raznih pritisaka, nikako da se privede kraju. Znam o nefunkcioniranju pravne države općenito na gomilu drugih slučajeva, a posebno kada se radi o ljudima koji su visoko pozicionirani ne samo u gospodarstvu, nego i u politici. Znamo da još uvijek je sprega politike, gospodarstva i sada ću reći i kriminala u Hrvatskoj na vrlo visokoj razini. U ovom slučaju moje mišljenje je da se sindikat treba uključiti, onaj kome se gospodin eventualno obratio. Međutim, poznajući situaciju sindikalnog organiziranja u HT-u, mene ne čudi da niti jedan sindikat nije uskočio u pomoć. Pa uloga sindikata u HT-u je svedena na svinjske polovice i jaja. Kada postoje takozvani kućni sindikati, znači sindikati koji djeluju samo na razini svoje tvrtke, a u HT-u ima nekoliko upravo takvih, onda su oni u uskoj sprezi sa upravom, jer u stvari djelovanje tog sindikata i egzistencije ovisi upravo o toj firmi. I u ovakvim slučajevima normalno da će tražiti izliku da se ne uključe i da ne prozivaju upravu, jer nemaju neki razlog. Dakle, to što je jedan čovjek sa nekoliko još svojih suradnika dobio otkaze, oni ne gledaju kao svoj problem. Mislim da je jasna poruka, ovakvi predmeti su jasna poruka radnicima da moraju tražiti sindikalno organiziranje izvan svoje tvrtke. Jer onaj koji je organiziran na razini tvrtke nikada neće zaštititi kvalitetno interese svojih članova kada dođe do onog ključnog momenta da bi time ugrozio svoju poziciju u odnosu prema upravi društva. Ja sam slučajno uspio nazvati jednu radijsku emisiju u kojoj je gostovao tadašnji ministar Goranko Fižulić i tada sam dao nekakvu izjavu o tijeku novca između HT-a prema grupaciji Digitel i potom prema Europi Press Holding,
i zbog te izjave je mene Digitel tužio, zbog klevete. Ja sam se pojavio na sudu i iznio sam dokaze. I tražio sam da se provedu određene istražne radnje. Nakon toga je Digitel odustao od daljnjeg postupka i više se nikad nije pojavio na sudu. Ja sam te dokumente uredno sastavio i oni se nalaze sada kod USKOK-a. Postoji očigledna činjenica da je do 2000. godine oko 20% svih napisa u medijima o kriminalu, državnom kriminalu i grijehu tih vladajućih struktura, kako se to tada nazivalo, bilo direktno povezano s Ivicom Mudrinićem. A da danas takvi natpisi u medijima više ne postoje. I da se danas u medijima o Ivici Mudriniću, gdje je objavljen intervju neki dan sa njim, govori kao o bašteniku hrvatskih vrijednosti i ljubitelju jedrenja. Upravo danas Šutalo je posjetio USKOK i podnio još jednu kaznenu prijavu. Ovoga puta protiv Mudrinićevog kompanjona, Gašpara Gačine, predsjednika vijeća Hrvatske agencije za poštu i elektroničke komunikacije. Ono kako USKOK gleda, oni ne doživljavaju njega kao jedinog isključivog krivca u tome, nego oni to gledaju da tu jedan širi krug ljudi koji je obuhvaćen tim dijelima. U Hrvatskoj nije dovoljno biti u pravu. U Hrvatskoj morate imati puno jaču poziciju, biti u pravu i još niste sigurni da ćete nešto uspjeti napraviti.